Pozdrav svima, ja sam Sita, učiteljica joge i meditacije u Divine Energy Parku. Sigurno znate da 25.2. održavamo jedan prekrasan event u Rijeci, Divine Večer, i pitate se zašto uopće prisustvovati takvom eventu. I ja ću vam sad dati 5 odličnih razloga zašto da dođete. Naime, na Divine Večere ćete se upoznati sa svim aspektima uspješnog i ispunjenog života. Šta je to i što trebate napraviti da biste zaista živjeli sretno, zdravo i ispunjeno? Upoznat ćete se kao prvo sa 5 osnovnih izvora energije. Naime, kad pogledate da biste imali uspješan dan, da biste mogli sve svoje zadatke izvesti kako spada, da biste imali energije da uživate onim lijepim trenucima sa svojom obitelji, sa prijateljima, u svim tim malim ritualima, kavi, omiljenoj hrani, morate imati energije. Morate imati dovoljno energije da to sve napravite kako spada, da ne budete umorni i neraspoloženi. I zato prva stvar koju ćete naučiti je 5 osnovnih izvora energije koji su nam stalno na raspolaganju i kako da se njima na lak i jednostavan način napunite. Dobit ćete savjete i praktične tehnike koje možete odmah krenuti prakticirati već idući dan i primijetiti razliku u svom životu. Potom, kao što je samo ime kaže, meditacijom do uspješnog života, upoznat ćete se sa meditacijom kroz predavanje eksperta na tom području, Swami Orgai. I iskusit ćete dobrobiti meditacije kroz vođenu meditaciju. Osjetit ćete kako meditacija djeluje, znači kako odlaze napetosti i brige, kako se osjećate opušteno, punite se energijom, imate jedan novi elan i inspiraciju. Nakon toga slijedi jedno malo glazbeno iznenađenje, prava poslastica, mlada talentirana muzičarka koja i sama meditira i koja meditacija pomaže da na još ljepši i potpuni način izrazi svoju kreativnost. Na kraju slijedi prava poslastica, s obzirom da je hrana jako važan dio našeg života i neizbježna je u jednom kvalitetnom zdravom životu, uživat ćemo zajedno u druženju i u isprobavanju zdravih i finih poslastica hrvatskih brendova koji su posvetili svoj rad kvalitetnim zdravim proizvodima. I da bismo začinili večer, očekuje nas tombola sa bogatim nagradama sponzora koji isto podržava jedan kvalitetan, zdravi i ispunjen način života. Za mene je meditacija poput osobnog spa. Uvijek mi je na raspolaganju i ujutro i navečer se opuštam, punim energijom, izbrišem sve one negativne stvari tokom dana i napunim se sa jednom svježom, inspirirajućom energijom. Najljepše kod meditacije je što njen učinak traje tokom cijelog dana. Znači, to je jedno stanje smirenosti i unutarnje radosti i mira i naprosto staloženosti. Znači, problemi i stresovi su dio života, njih ne možemo izbjeći. Ali način na koji se s njima snosimo uvelike utječe na kvalitetu našeg života. I meditacija daje upravo to da taj jedan dio živciranja oko problema preskočite i naprosto odmah krenete na rješavanje. Znači, rješenja mi dolaze brzo i lako, uvijek se nečeg sjetim, kako postupiti u određenoj situaciji, kako to riješiti. I sve se nekako odigra na brz i bezbolan način. I život u sadašnjosti, to je ono što nam meditacija daje. Znači, danas smo bombardirani sa svih strana, sa hrpom informacija i um nam luta s jedne stvari na drugu i vrlo, vrlo je teško živjeti u sadašnjem trenutku. A upravo je to ono što je potrebno da bismo živjeli sretno i ispunjeno. Meditacija smiruje naš um i daje nam taj jedan fokus i koncentraciju da možemo stvarno biti u sadašnjem trenutku i osjetiti tu puninu života, tu ljepotu. I zato dođite na Divine Večer i iskusite Divine Lifestyle, puni život u sadašnjem trenutku.